Poštovani gledatelji, dobar vam dan, lijepa pozdrav na početku i još jednog izdanja emisije Umjetnost. Ma današnja gošća je na sve strana umjetnica, prvenstveno glumica Ivana Đove Župa. Đove, dobar dan, dobrodošla. Hvala, lipo vas je vidjeti, hvala na pozivu. I vas također. Već sam rekla glumica. Međutim, vi ste u istinu sve strane i potpisujete često i režiju, i scenografiju, i kostimografiju. Što ste zapravo? Je li zbilja umjetnica? Pa, zapravo sam uh, titularno, ako ćemo gledati po diplomi, dramska umjetnica. Danas kad kažu glumica, ima razno raznih glumaca i glumica. I mnogi žele biti glumci. Tako, I I glume, glume, da se i razumijemo. I mnogi se potpisuju kao dramski umjetnici, mada nisu vidjeli dalje od uh, svog praga, ali neka im. Uh, ja nekako od malih nogu cijeli život sam bila zaljubljena, rekli bi, infišala sam u taj teatar. Od samog drastanja preko akademije do danas, koliko god bježala od njega, on mi se nekako vratio. I tako nekako kad sam se makla, rekla, ok, ne mogu ja to, radit ću ja nešto drugo, kao bumerang vratilo se natrag. I počela sam raditi u kazalištu Mali princu u mišu, to je jedno malo kazalište koje je dobilo nedavno i status profesionalnog kazališta. I svaka vam čast na tome. Hvala vam lijepo. stvarno smo se borili godinama da dobimo taj status, ali Bože moj, živimo u Hrvatskoj, uvijek neki papir fali, tako i nama... Neka ono... politika određuje. Neka, oni se igraju, ovaj. ali eto, kako ste rekli, sve dođe na svoje. Tako sam ja počela raditi kao voditeljica dječje kazališta Harlekin. U velikim kućama navikli smo da imamo i scenografa, i kostimografa, i spicijenta. Imamo jednu mašineriju ljudi koji obavljaju niz poslova da bi se na koncu održala kazališna predstava. E sad kad dođete u jedno malo kazalište, to nije slučaj. Prvo financijski, mi ne možemo sebi priuštiti da angažiramo toliki niz ljudi. Tako da sam se ja nekako, baš baveći se sa djecom, htjela napraviti od ideje do gotovog proizvoda. Recimo to tako. Prvo naći tekst. Najlakše bi bilo da ja djeci dam tekst, oni nauče tekst i gotova priča. Ali to meni nije bila svrha. Meni je bila svrha da ipak ta djeca kad dođe na sat, osim da ih upoznam sa kazalištem, da se oni dobro tu osjećaju i da nešto naučne, nauče, da misle svojom glavom. Tako smo mi izabrali temu i kreirali zajedno tekst. Naravno, da bi prikazali to roditeljima. Koji je to uzrast, Đove? Znači, ja sad radim sa osnovnom školom. Znači, od nekih, od prvog osnovne, bili smo čak neki predškolci, čin oni počnu čitati koliko toliko prepoznaju slova da se olakša i ovaj, roditeljima. Od nekih recitacija do dramskih predstava. Tako sam ja počela raditi i plakate za te predstave i s obzirom da sam se bavila i modnim dizajnom, onda sam možda neke i kreirala kostime, scenografiju, nagledala sam se ni za predstava, ni za filmova i to me nekako inspiriralo da onoliko koliko je u mojim mogućnostima i koliko je u mogućnostima financijskih kazališta da osmislim i tako uštedim kazalištu, a ujedno i taj sam kreativni proces mene izuzetno ispunjava. To je 24 sata dnevno. Pa da, mogli bi tako da reći. Često se dogodi baš pred premijeru posebno ovaj, kad imamo neki projekt, onda noćima nespavan, aha, napamet, ne spava ha, padne vam na pamet jedna ideja, sutra ujutro se probudite sa nekom sasvim drugom ili stavite stvari na papir. A kad posložimo to na scenu, baš i ne djeluje <laughs> onako kako ste vi zamislili, pa hajmo iz početka. Djeca su iskrena, osjećajna, ne znaju lagati. Kako tako, je raditi s njima? Tako, pa fantastično. Uglavnom su tu ako imamo neke uh, sitne recimo uh, nedoumice, pitanja, uh, to je više od strane odraslih, a ne djece. Zato što su djeca idu srcem kod njih nema. Ili im se sviđa ili im se ne sviđa. Znači, ne možete ih baš prevariti, a to ti je dobro, ako oni ne osjećaju da je dobro, ono će se naduriti, možda čak i rasplakat. ako, ne znam, baš evo, ako nam dam haljenicu koju ona ne želi obući. Nema šanse da obuče. Nagovaranja nema. Nema nagovaranja. I to je ono ovaj, što mene najviše i veseli i raduje da imaju svoje mišljenje da se razvesele, ok, ja želim to, ja želim veću ulogu, ja želim manju ulogu i onda me onako uvijek vas se iznenade. I to je ono što me ispunjava. Ima li ljutnje među njima? Ima li taštine? Pa ne bi ja to nazvala taštinom. To je za nas odrasle da, nekako. Ne bi, ne bi. Oni su, ovaj, oni su tu. Pa, na početku možda bilo, a zašto ona ima malo više teksta od mene, zašto ja nemam toliko teksta, pa ja bi ovo, ja bi ono. Mislim da je to neko navodnike zdravo nadmetanje, što mi je super, zato što ako im ja donesem recitaciju koju trebaju pripremiti za idući put, samo da je pročitaju, onda mi se pojave već sa naučenim tekstom, meni srce kao kuće, tako da onda možemo uh, raditi uh, puno bolje na višem nivou. Uh, baš evo prošlu sezonu smo zatvorili sa našom verzijom uh, Hamleta, ne mogu reći Hamleta, Hamletovanje smo mi to nazvali. Ta starija grupa koja je sada, uh, neki su mi već srednjoškolci školci, ali mi je fantastično da su se oni sjetili teksta koje smo počeli raditi prije pandemije. I kaže mi bi to radili meni je to divno. Mi smo tu ubacili i mamušče i ubacili smo i Brešinovog. Osuvremenili ovog. ste Naravno, osuvremenili smo ih, ali ono što je meni važno je da ih osluškujem. Njihove želje. Znači imam djevojčicu koja voli rep, ona će odrepat nešto na božićnoj priredbi. Imam curicu koja svira flaute, ona će nešto svirat. Tako da, ne mogu promatrati umjetnost isključivo predstava kazališni komad zato što je za mene kazališni komad i cijeli taj proces e, jedno umjetničko djelo baš ono od početka od stvaranja do finalnog proizvoda vjerojatno to je zato što niste zaposleni u nekom velikom pod navodnike teatru e, ne mogu bez pitanja zašto omiš a ne split a, pa, malo prije ste, e, spomenuli ste ovaj, politiku svugdje je ta politika Uh, Uplela svoje prste. Pa dobro, mislim, to je, to je tako kako je. Ja sam bila jedan period i u Zagrebu živjela, međutim nisam se bavila kazalištem. Uh, snimala sam neke uh, serije, reklame, uh, bavila se nekim drugim stvarima u životu, ali uh, kazalište je nedostajalo jako uh, svijet kazališta je dosta zatvoren koliko god se čini da bi trebao biti otvoren prema svima to su ako pogledate i predstave pogotovo u nacionalnim kućama to su stalno isti ljudi koji se vrte pogledajte naše filmove naše serije to je evo sad su počeli malo uvoditi neka nova lica što me jako veseli znači da se daje prilika i novim ljudima ali eh, po Jesu li... meni o, evo. Znači, po meni bi možda trebalo napraviti uh, otvorene castinge, otvorene audicije. To je uglavnom sve zatvorenog tipa. Ako vi nekoga ne poznajete ili ako niste u nekoj političkoj stranci ili ako nemate dobru vezu, koliko god to nije popularno reći javno, uh, nažalost, to je tako. To je tako. Ja sam dugi niz bila na honoraru, tako da je živo čudo uopće da sam, ovaj, evo, hvala Bogu... Uh, tek zadnje dvije godine e, zaposlena nakon niza ovih divnih vožnji e, na najprometnije dionici u zemlji e, Omiš. E, upravo zato što e, nisam u životu tražila vezu nisam bila u niti jednoj političkoj opciji e, zato što imam svoje ja, zato što volim ljudima reći ono što mislim a to je poprilično nepopularno i Čak bi se Ali osudila reći e, nepoželjno Ali vrlo iskreno, ću ovo, to vrlo, da. vrlo iskreno. I rijetko će se ko usuditi tako otvoreno to kazati. Pa znate, nekako ja sam svih ovih godina nadala se i dalje, stojim iza toga da bi trebalo ljude procjenjivati u navodnika procijenjivati prema njihovom radu i njihovim zaslugama i prema njihovim projektima i da, ja želim da moj rad govori umjesto mene a ne da govori moj partner muž ljubavnik ili neka politička opcija je li to moguće u institucionalnom kazalištu pa, pa ne znam baš ovaj što bi rekla meni se pokazalo zasad da baš i nije moguće kakva nam je kulturna scena u dalmaciji Oh, jao, <laughs> jao, to bi sad... Ovaj... Ali vi ste vrlo kompetentni da to uh, pa, govorite o tome. Ne znam koliko je pametno da odgovorim na to pitanje. Uh, ono što je dobro po meni... Uh, što su neke nove promjene, došli su neki novi ljudi, sad ćemo vidjeti mislim da ih treba pružiti priliku da ih ne treba odmah osuđivati na prvu, druga su vremena nisu više vremena od ne znam, 80. kad smo imali antologijske glumce koje svi danas pamtimo, evo, baš u HNK od Boris Agende Zdravke jedne generacije zbog kojeg sam ja osobno poželjela biti glumica i jedva čekala da završim Akademiju, nadi da ću možda da im se približiti, barem minutu s njima biti na sceni. Danas su to neke nove ljudi, neke nove generacije, neke nove načini rada. Teško da ćete vidjeti neku klasičnu predstavu. Klasičnu. Ali treba im pružiti šansu. Ja se apsolutno slažem i mislim da će vrijeme pokazati za koju godinu ili ne znam desetljeće, što je bilo dobro, što nije bilo dobro. Ja imam svoje mišljenje o pojedinačnoj predstavi, ne mogu u globalu uh, reći ovo mi odgovara, ovo mi ne odgovara. Ja sam nekako onako stara duša, klasičar, da se mene pita, možda sam malo više retro nego što bi trebala biti. <laughs> uh, ali svakako je zanimljivo da se postavi s moje jedan ali je šteta da se ne postavljaju drugi klasici. A ključ je u ljudima koji odabiru repertoar. Odnosno je. predstave. Tako je, ali isto tako... To bi trebali biti kvalitetni ljudi od struke, doista. Tako je, ali isto tako mislim da ti ljudi koji kad odabiru moraju isto vidjeti s kojim glumcima raspolažu. Pošto mi imamo ansamble koji su naplaćivi, gledate kako ćete iskoristiti što više ansambl, tako da ne morate dovoditi vanjske suradnike. Da ne plaćate honorare. Tako je, da se ne plaćaju i honorare. A ali oni onda... opet s druge strane znaju da će plaća doći. Tako je. Onda je sad to pitanje tko će koliko dati od sebe. Imate glumaca koji će se uh, boriti do ono zadnje kapi krvi. Uh, ja sam tip, kad stanem na scenu, kao što svećenik stane na oltar, držat u meni je kazališni poziv, moj poziv, svetinja. Ja svaki put sam duboko zahvalna što sam na tim baš daskama koje život znače i stvarno svaku predstavu nastojim odigrat kao da mi je posljednja i dati ono svoj maksimum. Ali imate vi glumace koji to ne odrađuju, nego upravo ovo što sam rekla ne odrađuju, odrađuju, odrađuju zato što znaju da im sigurno stiže 15. plaća, i ja ću to odraditi i idemo dalje. E, zbog toga mene to malo i ljuti i frustrira i zbog toga mislim da bi uh, budućnost kazali što baš trebala biti u novim licima, uh, možda u nekom starim, starim, u navodnike, uh, kolegama koji uh, godinama nisu radili neki projekt. A još nisu ono ni za mirovinu. Imamo mi fantastičnih ljudi koji ono, Čekaju da dobiju dvije replike u predstavama. Zašto se njima ne pruži šansa? Zašto, zašto ne, ne, ne pokrenuti napraviti jedan kvalitetan casting? Pa da vidite da dođu ti ljudi pozvati ih i mlađe generacije, studente viših uh, godina akademije, ali i starije kolege koje ono, ok, ali još mogu, još su u punoj snazi. I to mi je nešto što bi, kako bi ja, kad bi bila možda na nekom poziciji da mogu birati. Vi zapravo živite kazalište. Tako živite glumu. 24 sata. Pa da, nekako ne mogu pobjeći od toga htjela ili ne. Borila sam se sa sobom. Jedan moj divan kolega i prijatelj je rekao kako biti glumac nije zanimanje nego diagnoza. Tako da svako mi, svatko od nas neku diagnozu nosi meni je to što sreća što prokletstvo to kazalište bez kojeg eto nekako ne mogu a što je s velikim ekranom glumi <laughs> i na filmu uh, i u nekim sapunicama ajoj. bilo je i reklama pa da ono čovjek kako je umjetnost širok pojam sam po sebi a mene zanima baš onaj svaki način evo od televizije od medija uh, Odradila sam neke stvari kad sam bila mlađa. I to je bilo onako jedno zanimljivo iskustvo, drugačije iskustvo. Međutim, evo film konkretno ili reklama kao što ste rekli, vi snimite to, pripremate se, odradite, dođe dan snimanja, to se montira, izađe premijera i to je to. Hladno. I to Nema je to. interakcije s publikom. I to je to. Ne, ne, ne mogu reći hladno, a, ali u jednu ruku i je. A kazalište je živo. Ja mogu sada, ne znam, naći par ljudi koji nisu možda ni akademski glumci, koji su jako talentirani i s njima snimiti vrhunski film. Ali teško da ću ja te ljude moći staviti na scenu da mi odigraju tri sata Šekspira. Po meni mislim da pravi kazališni glumac će se puno brže snaći, lakše snaći pred malim i velikim ekranima, ali za razliku od, ne znam, ljudi pred kamerama da odigraju jedan ozbiljan kazališni komad. Zato što tu nema laži. I ta energija, znači ta toplina ili ne, sa druge strane, ako uspijete prebaciti rampu i ako uspijete doći do srca publike, to je ono zbog Kod čega ja volim biti na sceni, ja osobno, ne znam za kolege, ne mogu, pretpostavljam da većina ovaj, uh, se osjeća kao ja, ali izaći na scenu, odigrati predstavu, ta predstava se ne mora nužno svidjeti publici, ali neka imaju neku reakciju. I pozitivnu mi da, ili negativnu, samo da nisu ravnodušni. Da, da, to je ono, to je ono što... Uh, da, da izađu iz tog kazališta, da sutra dan ne zaborave da su tu bili. Da ne uspijemo prenijeti tu neku energiju, da ne uspijemo prenijeti taj lik, da ne uspijemo prenijeti uh, niz mjeseci s kojim smo radili, borili se, uh, studirali, proučavali taj lik. Kaže najlakše biti kritičar. Dođe kritičar i napiše kritiku o nekom kazališnom komadu. Ja sam rekla nemam ništa protiv, ali bi ja istog tog kritičara ili kritičarku stavila tri do šest mjeseci u publiku na prvu čitaču probu, na aranžir probu, na cijeli proces stvaranja jednog kompleksnog lika, na primjer kao što je lik Jokaste u Kralje Edipu ili Mnestre. Pa onda vi vidjet, vidite koliko je trebalo i vremena i truda i, i znoja i suza i svađanja i mirenja da bi taj lik oživio, da bi taj lik došao iznutra i prebacio rampu. I nakon svega toga vi kažete, ok, to ništa ne valja. Ništa. Nema ništa protiv, Pa kažete zašto ne valja. Argumentirajte. Argumentirajte. Da to je ono. Pogotovo kad imate nekog redatelja, a naslušala sam se tih priča, mm -hmm. užasno zahtjevnih, a zapravo ne znaju što hoće. Ili imate takvih pa... iskustava? <laughs> Ima nečih imenovati. Naravno ovaj... da ih nećemo imenovati. <laughs> I, i, imam, imam. Naravno da imam. Ali to je, uh, mislim da je to, uh, ne mogu reći slučaj je baš u svakom poslu. imate, Možete to prebaciti u uh, primjer da imate šefa koji, želi da mu radnik bude najbolji na svijetu, ali možda ne zna način kako to objasniti. Ili što je gora opcija, a nažalost slušam sve više primjera, da takvi ne samo da ne znaju objasniti, nego su na takvom poziciji autoriteta, ja sam autoritet i ti to trebaš odraditi. E, brate mili, oprosti, ne trebam. Znači, u sve ove godine, ako sam nešto naučila, naučila sam, hvala Bogu, da ako neću biti na ovom poslu, zdrava sam, Bogu hvala, sa svoje dvije zdrave ruke, ne stidim se jednog poštenog posla, radila sam niz drugih poslova u životu, ne moram trpiti što što. sve više vaših kolega, više nego kolegica, Uh, iz tog glumačkog poziva nekako idu u redateljski. <laughs> je li to nekakav džir? Uh, ne. Je li oni više razumiju uh, svoje kolege? S one strane kamere. Pa dobro, ja mislim da uh, imala sam divnog profesora na Akademiji, profesora Miloša Lazina, koji je bio dugogodišnji kućni redatelj u Ateljev 212. Inače, čovjek predaje je živi u Parizu. On je kad je došao nama raditi diplomsku predstavu, rekao kako redatelji postaju ljudi koji nisu uspjeli kao glumci. <laughs> e sad, moguće, e moguće. Sad, e sad, ne znam, to on izjavi da me kolege slučajno ovaj, ne bi sad napali. Mislim da je lakše postati glumac da može lakše biti redatelj nego redatelj glumac. E, zašto? Zato što glumac onda iz prve ruke, ja iz prve ruke mogu prenijeti ono što ja želim, kako ja vidim. Tako da možda je tu malo olakotna okolnost što sam ja već bila u poziciji glumca, kako da prenesem kolegi ono moju neku viziju, ovaj, moju neku redateljsku viziju. U boljem se nekom položaju, je tako? Pa ja mislim da malo, malo ipak da, onako. Glumački poziv nosi sa sobom adrenalin, to nema dvojbe. Kad se pripremate za premijeru, Imali li neka posebna trema, posebni ritual? Uf, meni je uvijek trema. Ja, ja nisam... Dobro kažu da je trema odgovornost. Uh, meni je nekako uh, ta trema uh, uvijek prisutna i sad mi je neki onako mali adrenalin trema i mislim da je to dobro. Hvala Bogu da nije ona trema koja blokira. Nažalost, poznajem neke kolegice koje upravo zbog te blokirajuće treme nisu mogle iznijeti puno više od onoga što su nam pokazale. Kod mene je ta neka pozitivna trema. Ako sam, zna mi se dogoditi da noćima ne spavam ili se probudim pa sanjem da sam zaboravila tekst, e, koliko god sam ono 100% sigurni, nikad niste 100% sigurni, e, ali mislim da je dobro. Što se mene tiče, ta trema mi je dobra. Zašto? Zato što mislim u onom trenutku ako se dogodi da ne budem imala tremu, da mi se onda više neće stati. Znači, sad mi je, dok mi je gota pozitivna trema, to znači da mi je stalo. Da imam to što ste rekli, imam tu vrstu odgovornosti. Da. Na meni je to što učim djecu i u studiju i što govorim mlađim kolegama. Ako ste vi spremni i ako ste vi pripremljeni za bilo koji posao, na vama je da to odradite najbolje što vi možete. U tom trenutku. U tom trenutku, naravno. Ali ako vi dođete na ispit ili na audiciju nepripremljeni, to vam ne može niko pomoći. To je ta trema onda još gora i veća zato što ste nepripremljeni. Gledala sam fantastičan dokumentarac prije par godina uh, baš o hollywoodskim, poznatim hollywoodskim uh, glumcima, uključujući od Meryl Streep, De Nira, uh, kako su oni počinjali karijere i išli na audicije. Uh, Meryl Streep su odbili poznate kako su da. odbili za ulogu u King Kongu ovaj, uh, i to je nije pokolebalo. I oni su izjavili da im je nije trebalo jako puno vremena i godina da shvate da nije problem u njima. Problem je u njima ukoliko nisu bili spremni za audiciju. Ali ako ste vi spremni i dali ste sve od sebe, znači ja kad dođem na audiciju, redatelj već u glavi ima viziju kako taj lik kojeg on traži treba izgledati. Ja dođem ovako, ne znam, crna sa svojih, ne znam, skoro 60 kila i 40 godina, a on traži plavušu od 25 i 1,50 Zašto bi ja onda bila tužna i nesretna i zašto me on je izabrao? On je već imao zadani lik. Zadani lik. I to je ono što ja nastim prenijet uh, i ekipi uh, mojoj, divnih mojih harlekinaca. Mi smo baš nedavno... Po početkom ljeta snimili spot za turističku zajednicu u grada Omiša, gdje nam je glavna zvijezda bio Ivan Perišić. Mene je direktorica... Niste mogli odabrati bolju zvijezdu. <laughs> Eto, znači kao Omišanin... Ovaj, direktorica Petra Bartulović me pozvala i redatelj Daniel Bolić. Kaže, radimo jedan projekt, jedan promo video i mi bi da nam glavni likovi budu djeca. Koga bi ja preporučila? I sad su me doveli u situaciju da sam ja rekla, ok, već mi je bilo u glavi, aha, taj, taj, taj. sam rekla, ne. Ja ih imam skoro tri desetak u dramskom studiju. Danijele, ti imaš viziju koliko ta djeca treba imati godina. Onda mi je on rekao, od, ne znam, od trećeg do petog osnovne. Ok, znači eliminiram mlađe, eliminiram starije. I ja kažem, ja želim da vi dođete i da mi napravimo audiciju. Prvo, to je dobro za djecu. Drugo, to je odlično za roditelje, da ne bi bilo, aha, Ivana je izabrala tu i tu. Ja mogu biti kao savjetnik sa strane. I dogodilo se baš na toj audiciji za neku djecu u kojoj sam bila 100% sigurna da će one biti izabrana, da nisu bili, da nisu udjelovali tako opušteno pred kamerama. Stvarnost je drugačija. Znači, oni su meni fantastični na sceni, ali na kameri, kad su dobili konkretan zadatak, su se pogubili. Bilo je, aha, gdje je kamera? Jesam sam tu zacrvenila se. Ne bi ode, ne bi ovo. I na koncu su izabrali dvoje djece koje, da sam ja birala, na prvu nikad ne bi spojila u zajedničku priču, a spot je ispao fantastičan i to je ono što me najviše razveselilo da su ta djeca na, na setu bili mogla usudila bi se reći e, baš sa velikim pohvalama mom niku i sari veći profesionalci od nas profesionalaca jer snimanje počinju rano ujutro vi ste na setu cijeli dan njima ništa nije bilo teško oni su bili puni energije slušali su mi onako starima ka ćemo pauzu za kavu. Pa mogli smo mi ovo malo drugačije, mogli smo... Oni su bili pravi profesionalci. Odlično. Živili e, tako su se. tako da ovaj tako da mi je divno da je došao, izabrao, napravio audiciju. Top. Glumci žele biti zvijezde, mnogi. Imamo relativno mnogo glumačkih akademija u hrvatskoj s obzirom mm -hmm. da smo malo ipak smo malo tržište a mi smo hiperprodukcija nažalost se dogodila ta u nekom trenutku hiperprodukcija glumaca zato što to valjda ovaj, pogotovo uh, mlađim curama, momcima vide na televiziji i ovaj, misle da je to onako jednostavan, lak posao i ovaj, da će se pojavom na televiziji instant postati neke super zvijezde i to je današnje generacije, pogotovo sa Instagramima, TikTokovima. Znači ono... Žive u virtualnom svijetu znači, koji je nešto potpuno bi, drugo. svi bi kruha bez motike. Po meni, mislim da je greška i to mogu sa apsolutnom odgovornošću reći da je greška imati toliko uh, akademija u hrvatskoj imamo četiri akademije uh, legitimno mi je da se otvori svako dvije tri godine uh, smjer za glumce ukoliko je potreba u ansamblima naravno starije kolege idu u mirovinu treba ih zamijeniti treba osvježavati ansamble ja jesam za to ali uh, u hrvatskoj mislim da se godišnje isproducira i izbaci uh, preko 20 mladih glumaca koji nemaju posla. I teško će ga naći ako se sami ne upuste u produkciju, u nezavisna kazališta. Tako, uh, vi je, vrlo uspješno surađujete sa kazališnom družinom Rita Migre. Da, mi smo Ivana, nekako to zajedno. Ivana Baranovića. Da, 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 to je moj mladi, mladi, dragi kolega. Mi smo se upoznali u crvenim nosovima i onda je on to to je bila neka ideja da će otvoriti svoju dramsku družinu. I meni je to bilo simpatično, nekako me posjetilo mm. na ono što smo učili u knjigama, kako nastaju, kako su nastala kazališta, ta putujuće družine i onda mi je ponudio da napravimo zajedno. Jedan projekt i naš dragi Miša iz GK a nam je donio tekst. To je prijedlog teksta, neki onako kroki. Mi smo složili zajedničku neku priču, tako da su nastali naši zavodnici koji već igraju evo, četvrtu sezonu. Malo nas je pandemija bila poremetila. Tako da je lijepo surađivati. Surađujemo u crvenim nosovima, surađujemo na sceni. Zanim... Crveni nosovi su jedna posebna priča. Pa, a crveni nosovi su nekako meni je... Vi ste, dosta kako toga. ono, klaun, doktorica Cmok. Ja sam doktorica smog, da, to je trebalo biti slučajno i privremeno <laughs> i evo, evo ta Ali je. Se, se uvukla pod kožu već osam godina i ne pušta ni ona mene, ni ja nju. <laughs> Kod mene se dogodio neki čudan splet okolnosti, tako da kad kažu sudbina ili što li, i da nema slučajnosti, ja sam u tom periodu živjela u Zagrebu, imala sam viška vremena, htjela sam raditi nešto, ne, nešto humanitarno, nekako popuniti vrijeme, a uvijek sam voljela djecu, i kad sam pogledala Patch Adamsa, mislim, 98. s Robin Williamsom, mi je bilo žao što nisam liječnica jer sam točno zamislila da bi ja bila takva liječnica kao što on Sad je on malo radi. kasno za medicinu. Pa dobro, ne zanima me ta kategorija u životu, ali mislim da smijeh liječi. Absolutno. Ovaj, ja sam otišla, tada su crveni nosovi tek započinjali svoju neku priču u Hrvatskoj. Ja sam otišla do njihovog starog već ureda i rekla, znate šta, ja sam glumica, ja bi volila biti dio vašeg tima. Oni su rekli, čujte, mi vam sad ne primamo. Kako mislite to ne primate? <laughs> Nisam znala za taj proces niti audicije, niti edukacije. Nisam znala u što se upuštam kada je to sve počelo. I onda sam to ljeto radila predstavu sa pokojnim Radom Perkovićem na Peristilu, Muka svetog dujma. I odlučila se nakon Zagreba ponovno vratiti u Split jer su mi ponudili da radim u Omiši, da vodim dječje kazalište. Tako da sam počela voditi kazalište i s početkom sezone, evo već prije devet godina, došao mi je poziv od tadašnjeg umjetničkog direktora Crvenih nosova, Zorana Vukića, da li bi došla na audiciju da pošaljem CV na engleskom jeziku koji ide direktno u centralu u beč da bi oni napravili audiciju za splitski tim. Ja sam otišla na tu audiciju. Audicija je trajala dva dana. Nakon dva dana oni su odobrali Prvi Splitski tim koji je činio Darko Pejković i Mirta Lučinija. I evo već uspješno, evo devetu godinu, sam doktorica smog. I kako je biti doktorica smog? To je nešto posebno. Pa poosebno. mislim da bi trebala staviti nos da vam se smog direktno obrati. Ali ovaj, na početku je meni osobno bilo jako teško ne mislim sa umjetničke strane taj Tako ne? je, taj umjetnički dio uh, sam nekako savladala u kazalištu kroz niz radionica sa akademijom i sa sve. Tako da odigrati predstavu nije toliki problem. Ali uh, nositi te emocije, znači vi ne možete jednostavno nikad biti dovoljno pripremljeni za ono što vas čeka uh, ili u bolničkoj sobi ili u sobi u staračkom domu. Koliko god se mi dogovarali, jer obično idemo u timu, što ćemo mi koji ćemo skeću, navodnike napraviti, taj clown duo, to sve pada u vodu dok ne vidite tko vam je tu, da li ta osoba reagira ili ne. Meni je Prvi godinu dana bilo je izuzetno teško, čak sam mislila odustati. To sam razgovarala sa uredom, razgovarala sam sa kolegama koji su već bili e, dugo u crvenim nosovima. Ja sam rekla, ja jednostavno to ne mogu. Ne mogu otići e, u bolnicu vidjeti djece na onkologiji, neku, neku djecu koja nisu, nažalost, ni preživjela nakon nekoliko mjeseci. E, imali smo čak edukaciju u Kukuljevićeve na dječjoj psihijatriji. Meni je i dalje slika te djece pred očima. Ja sam se mjesecima borila sa sobom i sa tim emocijama. E onda su rekli nešto što mi je pomoglo da nastavim. A to je da onog trenutka kad mi uđemo u sobu, mi više ne pitamo ni od čega boluju, ni koja je dijagnoza. Mi odlučimo da u tom trenutku to dijete je glavno. Svi doktori dođu, bore se za život, bore se uh, da, da, da ta djeca ozdrave. I često je to, nažalost, i vrlo rutinski. Uh, mi smo ti koji barem na tih 5, 10, 15 minuta, koliko dođemo u sobu, želimo promijeniti atmosferu. Želimo od onoga kišnog, tužnog dana unijeti malo svjetlosti, Morate malo im radosti. Morate donijeti neku radost. Tako je. Želimo, želimo, želimo donijeti... Uh, svoje srce na tanjuru, kako bi rekli, sa, sa milijom boja, sa trikovima, sa glazbom, sa balunčićima. Želimo razbiti to sivilo makar na tih pet minuta. Da oni zaborave zašto su tu. Neka su barem pet minuta u nekom šarenom balunčiću, u nekom šarenom cirkusu gdje nema briga, gdje nema voli, gdje, gdje je sve šareno i veselo. I kad sam ja osvijestila sebi da tih pet minuta znači puno više od nekih pet realnih minuta. Da ta djeca to prepričavaju roditeljima. Da, da, da su sretni kad ne ostavimo onaj naš mali crveni nosić pa kad oni dođu doma sa tim nosićem mislim da nema veće sreće. I zadovoljstva? Nema, jednostavno nema. Pogotovo uh, ja sam stručnjak. Svaki klaun je stručan za nešto. Uh, moja vam je specijalnost. Uh, ja sam šaptač bebama to je nevjerovatno što sve bebe meni kažu ono što ne smiju reći ovaj, eh, ni roditeljima, ni doktorima pa ja prenesem određene stvari tako da Cmok eh, je šaptačica eh, bebama, a ujedno eh, imamo fantastičan odnos sa našim divnim korisnicima i doma maestra ali za nezbrinutu djecu gdje redovno posjećujemo eh, i moj fantastičan Fantastična ekipa iz doma na Vukovarskoj i doma na Zenti. Baš smo jutro se evo, imali uh, prvo kazališno jutro. Ja se nadam da će to postati nekako i tradicija s obzirom da je u subotu uh, noć kazališta, 15. u cijeloj zemlji. Deveta koju... To je neki novi projekt? Tako je, to je, nije vezano za crvene nosove. To je projekt uh, koji je meni onako čučao u glavi negdje pa da li napraviti to ili ne, ali s obzirom da devet godina već organiziram tu noć kazališta u Omišu, zašto ne napraviti nešto za te ljude koji teško da će napustiti dom u subotu na večer ili ovi koji mogu, opet će se morati onako izdvojiti određeno no, i vrijeme i novac i otići u neku od kazališnih kuća. Zašto njima ne dovesti kazalište? S obzirom da je navečer malo onako i nezgodno i ranije idu spavati, imaju i liječničke preglede i posjete, ja sam to zamislila da to bude jedno kazališno jutro u oči noći kazališta. Ali da ne budu samo gostujuće, meni su gostovala divna djeca iz Lokvera Ogoznice sa svojom predstavom Lipa moja dalmatinska rič koju je napisala naša draga autorica Mary Spine ali ja sam htjela da ta djeca vide da i ti naši stariji korisnici doma imaju jako puno talenata. I da su i oni, oni su bili uzbuđeni od djece. Oni su jutros s gospođe išle na frizuru, oni su organizirale sve. Njima je bila trema, mogla bi reći, nekima čak veća nego, nego djeci. Zašto? Zato što sam im dala priliku da prije djece oni odrecitiraju svoje pjesme, da oni zajedno sa uh, mojim kolegom uh, Darkom zapjevaju neke hitove, uh, da klapa se upjeva, da cijeli dom barem na sat, sat i po vremena oživi, da zaborave sve probleme koje imaju, a probleme je uvijek jako puno, pogotovo uh, u vremenu u kojem živimo, pogotovo uh, sa situacijom da ne idemo sad u teške teme, tako da smo ih razveselili i ono što je meni najdraže od svega, da su oni svi iza, izašli sretni, nasmijani i poželili kad ćemo doći opet. To vam je i bio cilj. Tako je, tako je, tako da mi je srce kao kuća. Džove, koliko sam iz ovog razgovora uspjela shvatiti, nadam se da sam dobro shvatila, nekako vam je draži čelični repertoar. E, koje uloge volite najviše? Pa, ono... e, što biste željeli igrati? S obzirom da vi... Ma Kako ja sam neki poziciji? taj old school i mislim da, da sam falila i misto i vrijeme di sam se rodila. Nisam A niste misto, vi falili, vi mi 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 za to krije. Mislim da sam, uh, volila bi da sam se rodila recimo puno, puno ranije. Uh, imala sam uh, zadovoljstvo i sreću da mi je predava profesor Dževat Karahasan koji me upoznao sa uh, antikom fantastično, tako da sam se ja zaljubila u antičke drame, uh, a to je sam početak kazališta. Znači, da. Poč taj sam početak koji je užasno težak užasno kompleksan ali ujedno ogroman izazov ja da mogu ja bi voljela nekako igrat uh, ko moj životni uzor što se kazališnog svijeta tiče uh, draga kolegica i prijateljica i ovim putem je najsrdačnije pozdravljam moja dara vukić znači uh, glumica koja je odigrala sve te heroine uh, odigrati jednu Antigonu, jednu Medeju, pogotovo na našem peristilu, recimo se popet na Dubrovačke zidine odigrat. Imala sam priliku uh, sudjelovati još kao studentica u uh, projektu predstavi Antigona kraljica u tebi koju smo odigrali na Lovrijenci u Dioklecijanovim podrumima i tu mi je bilo onako. I čast i ponos i zadovoljstvo. Ne kažem ja da ne volim igrati ove modernije uloge, ali kad bi ja mogla birat, ja bi volila igrat klasike. Volila bi igrat kompletan Šekspirov repertoar. Dobro, više ne Juliju, već sam stara za Juliju. Zašto ne neku možda Zašto? modernije? Nije mi ta Julija niti toliko napeta da budem iskrena. Ali ovaj, imala sam sreću da sam mogla odigrat Klitem I to Marijana Matkovića, monodramu koju se do sada u to je predstava, koja, to je tekst koji je nastao ciljano za Dubrovačka ljetna igra početkom 70-ih i do sad je samo dva ili tri puta igran. Marija Crnobor je to odigrala. Tako da, odigrati jedan takav lik, jedan takav kompleksan lik, to smo radili preko šest mjeseci, borili se sa svakom emocijom. Nevjerojatno je koliko je ta priča, iako je napisana i smještena, prije Krista i dalje toliko živa i aktualna. I to je ono što mene inspirira, to je ono čim bi se ja volila baviti dublje i sad sam odigrala i o kastu. I divno mi je što sam imala prilike, što me ja volim onako i temeljito istražiti i lik. Otišla sam u Grčku, otišla sam na svata mjesta koja se spominju u djelima i automatski je drugačije biti na sceni kad izgovarate neke rečenice neka mjesta kad ste bili na tim mjestima. Što se klitemnestre tiče, ja sam otišla direktno u Agamemnonov grob gdje sam osjetila nevjerovatnu negativnu energiju i hladnoće. Evo sad mi prolaze trnci. A kad sam ušla u njen grob, snimila sam i tu najavu za predstavu potpuni mir. Znači, ima nešto u toj uh, energiji, ima nešto u toj priči, ima nešto u tim korijenima, u, u tome što vas vuče i pokreće. Eto, tako da bi ja kad bi se mene pitalo, volila početi od antike, pa možda... Tko zna? Je li dovoljno mlade odgajamo za teatar? Ah, sad mislim da je to od osobe do osobe. Mislim, prvenstveno od profesora, od učitelja, kako vam onako kažu, kako vam grah padne. Ako ste imali u školi, ja sam imala opet i sreću i nesreću, da sam imala jednu profesoricu u gimnaziji koja je bila onako, o bože moj, prepisivala sam Solara, prvi razred gimnazije i bila užasno dosadna. Tako da, po njoj, zašto bi ja otišla u kazalište. A onda mi se dogodila jedna druga profesorica koja je uh, otvorila potpuno novi svijet. I mislim da je sve do uh, profesora, do učitelja, ali usudila bi se reći do kućnog odgoja. Mislim da djeca još, uh, ako krenete u vrtić, imate učiteljicu u vrtiću koja vas upoznaje sa svijetom kazališta, uh, Upoznaje, ili ne upoznaje. Ili vas ne upoznaje, ako vas upoznaje sa uh, pisanom riječi, ako vas upoznaje sa knjigama, ako vas upoznaje da... Uh, da bi trebalo čitati naglas, i to mi je super da imaju ovaj, uh, dani i čitanja naglas, uh, da se djecu uh, animira, onda je baš, ne mogu reći generalno uh, da ili ne, odgovoriti na vaše pitanje, ali da uvijek može bolje može uvijek bolje divno mi je što je kazalište to sam nedavno vidjela baš hnk ne samo u noći kazališta otvorilo svoja vrata da se mogu dogovoriti posjete kazalištu to mi je fantastično da ta djeca vide kako to je proć na pozornicu kako je ući u kazališnu garderobu kako biti pod svjetlima reflektora zato je divno da imamo baš tu noć kazalište gdje ću se ja potruditi isto iz prve ruke svima prenijeti kako se ja osjećam kad stanem na tu pozornicu. I super je da ta djeca koja će doći, uh, ovi moji studija, a i ovaj, njihovi prijatelji koji se bave nekim drugim uh, aktivnostima u slobodno vrijeme, da i oni vide kako je to, kako nastaje čarolija, kako nastaje prestava. Uh, kako ožive lutke u lutkarskom kazalištu? Kako promijeniti glas? Kako se sakriti za paravana? Kako da me čuju kad sam sakrivena? Kako scenski šapat? Tako da ovaj, i ova noć kazališta je divan projekt kako odgojiti djecu. Kako početi sa odgojem djece. I što planirate za iduću godinu? Oj, oj, to je ono kao čovjek snuje Bog odlučuje. Ali imate <laughs> planove sigurno. Pa planovi uvijek postoje, planovi su uvijek tu. Ovaj, nekako želimo da naše kazalište mali princ u mišu zaživi još više. Želimo da nam se, da se prepozna. Često su ljudi skeptični. Evo, mi smo na tih nekih dvadesetak kilometara od splita ajme šta će jedan omiš mali pa ne znaju. A, onda, a dobro, to nam je u mentalitetu. A to nam je u mentalitetu. Ne. Mislim da bi za početak trebalo dovesti neku našu predstavu u split. Da ljudi dođu, vide, jer na vjerovatno puno ljudi se iznenadilo kad je čulo da omišimo profesionalno kazalište. I onda da. kad su vidjeli koje prestave sve imamo, mi smo odigrali kumove Dušana Kovačevića, onda smo bili pozvani uh, u Beograd, tako da smo u Marlenijanumu odigrali iste te kuno, kumove pred autorom. A mislim, o Dušanu Kovačeviću ne trebamo puno govoriti, antologija. Uh, znači, uh, Mate Matišić, jedan veliki Mate možda najveći živući naš dramaturg, nam je poklonio autorska prava na svoju gastabajtersku bajku koju ćemo evo sada 9.12. u sklopu adventskog programa izvesti u Omišu, u Ilirskom sjemeništu, u kazalištu Mali princ, u 19.30. Ulaz je slobodan, tako da i ovom prilikom pozivam sve gledatelje. Sada nema turista, nema gužvi u Omišu, ste za 15. minuta, da izdvojite jednu večer, jednu subotnju večer i da si priuštiti jednu, pogledati jednu divnu komediju, top ljud, toplu ljudsku priču od dvojega sabajtera koji su uh, aktualni kako onda kad su nastali kasnih 80-ih, ta, tako i danas. Super, s ovim pozivom ćemo završiti emisiju. Najljepše vam hvala na vrlo inspirativnom razgovoru. Hvala vama na pozivu i nadam se da se vidimo u ovom išu. Svakako. Poštovani gledatelji, bila je ovo još jedna emisija umjetnost. Moja gošća, svestrana umjetnica Ivana Đove Župa. Hvala što ste nas pratili i vidimo se jako brzo.